Koliko ste sredstava investirali u Srbiju kroz vaše kompanije, zašto i s kojim ciljem je Srbija sigurno tržište? Pa gledajte, mi smo investirali do sada preko 450 milijuna eura. Mogu reći evo i da na današnji dan je još došlo 15 milijuna eura do kapitalizacije ideje. Počeli smo pomalo investirati, kao što svaki investitor to radi. Ubrzo smo uvjerili da ovdje ima velikih prilika, odličnih mogućnosti investiranja i svakim danom povećavamo naše investiranje i što je najvažnije, sa sobom dovodimo, kako se zove, naše partnere, druge investitore. Evo, kao što sam rekao ovdje, i Svjetska banka je s nama, Europska banka, najveće druge svjetske banke, i mogu reći da su svi izuzetno zadovoljni sa potencijalima koje Srbija ima i mislim da se samo treba ovdje dobro organizirati i tim investitorima uzeti pare da se s njima ovdje napravi dobar biznis. Srbija svakako ima, ja bih rekao, odličnu poziciju u budućnosti za jedan dobar položaj na europskom tržištu, za izvoz na europsko tržište raznih proizvoda.